nekad i danas su prije svega djeca bila nekad, a isto su tako sada razigrani, zainteresirani, vrlo često motivirani, ali kratkoročne pažnje. To je najveća razlika koju primjećujem nekada i danas. Ono što je interesantno, prije je djeci bilo vrlo malo dovoljno da ih potakne na nekakvu aktivnost, na njihovo promišljanje, razmišljanje o nečem. Danas je potrebno puno više angažmana učitelja ili bilo koga oko njih kako bi oni izrazili svoje mišljenje, pokazali svoju kreativnost koje napredak ima, samo je ne uspiju svaki puta realizirati jer za to nemaju vremena. A zašto nemaju vremena? Nažalost, veliku ulogu tu su odigrali mobiteli i brzi dopamin koji dolazi slikama s mobitela, bilo čega drugoga i više nekakve aktivnosti koje su prije bile u školi nisu dovoljne jer jednostavno djeci treba stalno neka akcija, stalno neki poticaj, a škola to može, ali i ne mora pružiti. A onda su tu učiteljice koje se jako trude da to ipak pruže i da djeca u školi budu zadovoljne i sretne i ostvare svoje potencijale i mogućnosti. Drži se, pa za najbolj zajedno. Kako se zbije? Ne, Bože, Djeca su zaboravila kako se družiti, kako se igrati, jer opet tu ti mobitelčići i igrice koje su zanimljivije više nego neke poticajne ovako, ali odigraju oni i skakavca, i lovice, i ledene babe i družimo se mi, a ptice u gnijezda su nam jedna od najdražih igara. Naše djetinjstvo je bilo puno bezbrižnije nego što je djetinjstvo današnje doba, bez interneta, bez ikakvih opasnosti. Naš jedini, ajmo reći, neprijatelj je bila kiša i ružno vrijeme koje nam je pokvarilo planove da se igramo vani. Pa prije nikako nije bilo mobitela, niti laptopa, a pogotovo da to posjedujemo u svojem vlasništvu. Prije smo puno manje vremena provodili u kući, to je puno više smo bili vani, ali mi smo u to vrijeme, kada smo mi bili mladi, dobili mobitel tek tako negdje 5. i 6. razred u prosjeku. Ja čim sam došla doma, odmah sam napisala zadaću i odmah van, igranje po cijele dane. Isto tako odmah smo se nalazili bez ikakvog dogovora kod škole i tamo smo isto provodili puno vremena. Nije trebalo da se niti dogovaramo oko toga jer smo već znali da će se svi tamo sastati i tako bi bili od jutra do mraka i baš smo uživali, bez mobitela. Ja kao buduća učiteljica pokušala bi prilagoditi nastavu vani daleko od svih ekrana i tehnologije, pogotovo nastavu tjelesne i zdravstvene kulture, da se ne izvodi stalno u dvorani, također nastavu iz likovne kulture i možda prirode i društva jer je ona dosta prigodna i za izvođenje vani. Djecu možemo motivirati da što više vremena provode vani, organiziranje nekih sportskih događaja u prirodi, poput nekog sportskog dana, koji će u djeci probuditi možda želju za nekim sportom i više druženja i igranja u prirodi. Isto tako mislim da je bitno da se proba što više sportova kako bi svako za sebe mogao izabrati ono što im najviše paše.